predsjednika na Anušića kao HDZ-ovog kandidata za predsjednika Republike? Pa u HDZ-u je zapravo sve interes i na neki način sve je moguće. Tako ako ljudi koji odlučuju u užem krugu oko Plenkovića da je to dobar potez, ne bi me iznenadilo. Ja ne komentiram previše unutarnje stvari drugih stranaka, ali oni će sve odlučiti u skladu što misle da je u njihovom interesu. A Domovinski pokret nakon izbora s HDZ-om? Evo, ne bi još o tome špekulirao, jako puno ima tu pitanja i mislim da ćemo svi biti pametniji nakon izborne noći, kad god izbori bili. Volio bi prvo znati kad će se održati izbori i tu je i dalje neizvjesna situacija, jako puno se nagađa u medijskom prostoru, mislim da prvo trebamo to znati. Ali nije isključeno opcija? Evo, mi ćemo vidjeti nakon izborne noći, ali ono što i dalje tvrdim da sa onima koji prihvaćaju naša glavna načela smo otvoreni za razgovor.